Ja vas toplo pozdravljam u imenu našega gospodina Isusa Krista. Mi smo baptistička crkva u Splitu, Hrvatska, Europa. Zapravo mi djelujemo od 1995. godine. Naime, te godine nas nekolicina smo se počeli okupljati u kućnoj zajednici, čitati Božju riječ. Dakle, nas nekolicina koji su doživjeli Krista u svome srcu, koji su doživjeli mir Boži i koji su taj mir htjeli podijeliti sa drugima u jednoj sredini koja je prilično tradicionalna, prilično i tvrda, ali nema veze. Ljubav koju je Bog posadio u naše srce, istinu koju nam je podario, duha kojega nam je dao, je blago koje je nemjerljivo i koje ne može da se ne želi podijeliti sa drugima. Zajednica je malo pomalo rasla i 1997. godine smo ušli u jedan mali javni prostor od svega 22 kvadrata. Tako je to išlo nekoliko godina, zajednica se polako širila i 2001. godine smo ušli u jedan drugi prostor koji je neki 72 kvadrata otprilike i zajednica od 30-ak ljudi se nalazila, djelovali smo, pripremali smo dalmatinske duhovne večeri, autohtone večeri duhovne za javnost gdje su prisustvovali mnogi naši prijatelji, bili su dirnuti, imali smo predstavljanja nekih knjiga, imali smo tečajeve i zajednica je malo pomalo rasla i u tom prostoru smo obitavali punih 16 godina. Taj prostor je postao opet tjesan i mi se sada nalazimo 2017. godine u novom prostoru sve do drugog mjeseca 2018. godine kada ćemo morati izaći iz ovog prostora. Naša je vizija, naša je želja da nakon što već 22 godine obitavamo u iznajmljenim prostorima, da nam Bog, ako je njegova volja, providi mjesto gdje ćemo moći dugoročnije ostati i sijati riječ Božju u ovome gradu, sastajat se. Imamo dosta djece, mladih, potrebno nam više prostorija, više prostora za sastajanje i milošću Božjom, ako bude njegova volja, mi bismo htjeli u tom nekom novom prostoru obitavati. Započeli smo s tim u vezi sa molitvom i sa postom i već smo prikupili određena sredstva, ali to nije dovoljno za ono što bi nama trebalo za to daljnje vrijeme. Zbog toga se obraćamo ovim putem ljudima diljem svijeta, braći, sestrama, dobronamjernim. Ako nekoga Bog potiče na dobro djelo, znamo da su potrebe mnoge i svugdje, jeli, mi znamo kako god ispalo da je dobro, jer u našem gospodinu je uvijek dobro. Neka bude njegova volja, ako on otvori, hvala mu, ako ne otvori, hvala mu, jer on je dostojan da ga slavimo u svako doba dana i svim okolnostima našega života. Ja vas toplo pozdravljam i zahvaljujem svima koji ćete moliti za nas u imenu, najljepšem imenu, nad svim drugim imenima, Isus Krist, gospodin naš i gospodar naš. Topli pozdrav!